Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u ZIP. 28 godina prošlo je od okupacije Vukovara. Još jedna kolona sjećanja od Vukovarske opće bolnice do memorijalnog groblja. Još jedno prisjećanje na hrabre branitelje i njihovu žrtvu, na sve poginule i ubijene, na sve one koji su dali sebe, ne bismo li mi danas imali Hrvatsku. Još jučer krenulo je obilježavanje dana koji je prije 28 godina Vukovarce i brojne obitelji iz cijele Hrvatske zavio u crno. Brojne obitelji ni dan danas ne znaju gdje su njihovi najmiliji. Poginuli su tu u Vukovaru. Ovaj sin je poginuo na Ovčari, završio kao bolničko osoblje, a ovaj sin poginuo na bojištu. Još ovaj ga jednom nismo pronašli. Bol i tuga ostali su od tih trenutaka u srcima ovih ljudi, a ovih dana posebno ih se podsjeti na to. U agresiji na Vukovar ubijeno je 33 djece. Najmlađe dijete bilo je staro svega 6 mjeseci. To se uvijek pitamo, kome je što skrivila starica od 104 godine? Kad gledamo one bijele križeve vjere u budućnost, što je ona kome skrivila ili što je skrivilo to djetešce, bebica od 6 mjeseci? Dan poslije tuga nije ništa manja, nego sve veća, jer su točno na današnji dan prije 28 godina brojni mladi i stari odvedeni i nestali bez traga. Dok su obitelji žrtava složne da se po pitanju nestalih ne radi dovoljno, s druge strane predsjednik vlade Andrej Plenković ističe kako rade sve što je moguće po tom pitanju, te da je došlo vrijeme gledati u budućnost. 28 godina nakon mislim da moramo gledati u budućnost, moramo gledati kako da prije svega na utvrđivanju istine, na procesiranju ratnih zločina, na činjenici da grad treba perspektivu u domovini koja je u međuvremenu od vukovarske tragedije riješila sve svoje nacionalne zadaće. I to zahvaljujući državničkoj politici predsjednika Tuđmana, uključujući i mirnu reintegraciju Hrvatskog Podunavlja i svem onome što smo učinili u proteklim godinama da Hrvatska bude gospodarski snažna. No da bi se moglo gledati u budućnost, potrebno je riješiti prošlost. Sadašnje institucije i sadašnja vlada trebaju uložiti veće napore, ali unazad, znači 28 godina su se događale stvari, umirali su i svjedoci i ljudi i obitelji žrtava i teško je sada sve to nadoknaditi. A da bi se došlo do nestalih, potrebno je otvoriti arhive, istaknuo je predsjednik Sabora. Vukovar je herojski grad, ali isto tako tragedija Vukovara je jedna velika trauma na hrvatskom nacionalnom biću. I ta dvojnost čini Vukovar posebnim. Veliki problem osim nestalih je i procesuiranje ratnih zločina, čijom dinamikom vukovarski gradonačelnik nije zadovoljan. Osim toga, Penava ističe kako ni ovu godinu u koloni sjećanja nisu prisustovali vijećnici srpske nacionalne manjine. Ne možemo tako dalje, to je jasno da je to, da su to dva svijeta dijametralno suprotna i da na dva kolosijeka ne možemo graditi budućnost. A budućnost se neće moći graditi sve dok agresor ne prizna zločin koji je napravio i dok svi zločinci ne budu iza rešetaka, složni su svi okupljeni. Oko 15.000 ljudi iz cijele Hrvatske sudjelovalo je u koloni sjećanja i obilježavanju 28. obljetnice stradanja Škabrnje, gdje je ponovno upozoreno kako za ratni zločin u tom mjestu nitko nije odgovarao. Od prvih dana, znači od prvoga momenta kad se dogodilo to u Škabrnji, niko nikada nije odgovarao, a neće ni odgovarati. Nego tvrdim da neće. Niko nije pitao, znači, što je Ratko Mladić radija tih dana ovdje oko Škabrnje, što je radija 9. kninski korpus. Ja već nudim godinama imena i prezimena zapovjednika, znači pukovnici, generali, majori, kapetani koji su znači vodili svoje postrojbe na Škabrnju. A mi peremo savjest sa nekom Zoranom Banići, sa nekim marginalcim. Nije nama kriv niko, nego smo sami krivi. Hrvatsko pravosuđe koje jednostavno ne želi procesuirati ratne zločince. Prema tome, a iza toga...
iza toga sve vlade i sve moguće stoji, znači ništa nije napravljeno. Ni kiša ni vjetar nisu spriječili tisuće ljudi da sinoć zapale na tisuće svijeća za Vukovar, za Škabrnju, za branitelje, za poginule hrvatske sinove, a prvi put ikad prigodni se program održao kod spomenika prvom hrvatskom predsjedniku, dr. Franji Tuđmanu. Vukovarsko je sinoć po prvi put nadgledao prvi hrvatski predsjednik. Proisti malobrojnih koji velikog srca, punog ljubavi za dom i čovjeka. A za dom i čovjeka, hrvatskog branitelja, branitelje. Povodom šijene tužne obljetnice, sinoćni program po mnogima je dosad bio najbolje organiziran. Spojio je povijest i budućnost, a ona ostaje na mladima. Jedno srce, jedan put, Hrvatska, Hrvatska, voli svoj Vukovar. Kao i brojni Zagrepčani, koji svake godine dolaze zapaliti svijeću, vukovarsku svijeću. Sinoć je bio iznimno velik broj roditelja sa mališanima. Svake godine dolaze nas obitelji. I evo, to je prilika da uistinu zahvalimo svim hrvatskim braniteljima, a posebno vukovarcima, što su zaustavili agresiju na Hrvatsku. Neki će dolaziti, kažu, dok su živi. Nemam šta poručiti, to je njihovo, jel oni zaborave ili ne. Ja znam da moja obitelj i ja nikad to nećemo zaboraviti i nosit ćemo na pokoljenja. Svjetlo mira za grad heroj s čijom patnjom ćemo iduće godine susjećati po prvi put na neradni dan, 18. studenog. Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Kao i proteklih dana i danas se vode rasprave. Neki SDP-ovci smatraju da je to nepotrebno, da se ne treba, kako tvrde, slaviti patnja. Zahvaljujući HDZ-u još samo sutra sjećamo se žrtve Vukovara. Sljedeće godine uz praznik čestitam ti pad Vukovara. Plenki, hvala ti, ali baš nisi trebao. Predrag Fred Matić. No s Matićem se ne slaže ni Miodrag Demo, ali ni ministar Božinović tvrde da Matić karikira stvar i da nitko neće slaviti pad Vukovara. Neki smatraju to potrebno, neki smatraju da to nepotrebno, vaše mišljenje? Apsolutno treba odati pijetet, treba ti ljudima odati počast, kažem zbog toga, zbog milijon razloga, zbog tisuće žrtava koje su propatile i poginule, to jest pobijene u Vukovaru. Kako komentirate izjavu Predraga Matića da ovim zakonom zapravo pretvarate grad Vukovar u grad groblje i da je to nepotrebno? O tome su sve rekli i građani Vukovara i zastupnici u Hrvatskom saboru. Vukovar je simbol žrtve. A žrtve su velike. Samo tijekom tromjesečne opsade Vukovara stradalo je 2717 branitelja i civila. U studiju Z1 televizije pozdravljamo gospodina Roberta Lengela, vukovarskog branitelja, pripadnika prve gardijske brigade, legendarnih Tigrova, koji će nam ispričati kako je bilo braniti grad od daleko nadmoćnijeg neprijatelja i kako na Vukovar gleda danas, 28 godina kasnije. Dobro vam večer, dobrodošli u ZIP. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Što za vas kao vukovarskog branitelja znači današnji dan? Kako se osjećate 18. studenog? Tuga, ogorčenost, ali i ponos. Tuga na sve žrtve, a posebno na prijatelje koji su tamo ostali. Tuga na to, na način kako su završili, kako su ih masakrirali. Ali i tuga za sve civile koji su tamo istu sudbinu preživjeli kao i mi koji smo branili grad. Vjerujem da su to slike koje zasigurno doživotno nećete zaboraviti, pa ispričajte nam ukratko kako je Vukovar izgledao te ratne 91. Znamo da je grad zapravo bio sravnjen sa zemljom. Pa realno, kad pogledate to, možete skoro usporediti sa Hirošimom. Znači, tam nije bilo kuće koja nije bila pogođena, koja nije bila porušena. Sve nije postajalo drvo koje je čitavo,
što je u svemu tome još jadnije, još veću tugu ostavljalo i bol. Mrtvi svaki dan, ranjeni svaki dan, hrane nije bilo. Pod kraj nije bilo više protuoklopnih sredstava. Normalno, ljudstvo je svaki dan isto tako falilo. Tak sam ja isto 8.11. ranjen, skupa sa prijateljem. Znači, i kasnije još jedan prijatelj isto večer ranjen. Znači, troje ljudi isti dan bilo izbačeno, što se naše skupine od 19 nas tiče. Ne? A da ne pričam da je tako bilo po svim položajima. Uz ove zapravo strašne i gotovo nezamislive prizore, je li bilo nešto što vam zapravo ostaje nekako u lijepom sjećanju? Vjerujem da je zajedništvo jedno od toga. Pa prije svega zajedništvo. Prije svega niko nije gledao ni materijalni status, ni ko si, ni šta si, ni koje si narodnosti. To nikad niko nikog nije pitao. Jedan za drugoga bi sve napravili, jedan drugo, s drugim bi podijelili koricu kruha. To je, recimo, ono, lijepo. Aha. Potpora jedan drugome. S obzirom na to zajedništvo tada, kako gledate danas na činjenicu da neki kažu da nikad nismo bili ovoliko podijeljeno društvo, nikad više nekakvih rasprava, nikad više različitih mišljenja koji se zapravo ne uvažavaju, a vi govorite o ratnoj 91. i tom velikom zajedništvu? Nažalost, kad danas pogledam društvo u cjelini, je, ta podijeljenost je velika i dijeli se uglavnom na plave i crvene, bi se reklo. Činjenica da kad čovjek govori istinu, ta istina se ne želi čuti. Kad gledam da treba, recimo, povijest istinitu istražiti zadnjih 100 godina i napisati ju argumentirano, a ne učiti laži, onda govore da sam ja, da sam ekstrem, da sam fašist, da sam ne znam što. Da mrzimo ovog, da mrzimo onog. Mi nismo mrzili ni onda Srbe, ni danas ne mrzimo, niti bilo koju drugu narodnost, ali tražimo da se poštuje ono kaj je Hrvatsko. Jer mi smo tu u Hrvatskoj, znači treba biti Hrvatska ponos i čast što sam pripadnik ovog naroda i tako se postaviti. Jer svaka država svijeta i svaki narod to ima, osim kod nas kaj je to politika isto u principu marginalizira. I odmah nas okreću u nekakve ekstreme. Ne? Jesu li za te pa i podjele i ove zapravo istrage koje nekako neke nismo nikad očekali, pa onda je procesuiranje zločina najviše krive naše vlasti? Je, definitivno. Definitivno je vlast ta koja bi trebala voditi brigu o takvim stvarima, koja ne bi smjela dozvoliti da sjede u saboru neki koji su otvoreni neprijatelji Hrvatske. I da niko u svih ovih 20 godina koliko god je protiv Hrvatske i u svijetu govorio, i tu u Hrvatskoj, da nikad nije bio kažnjen za to. Dapače, smatram da su svi oni još i nagrađeni za to. Situacija u Vukovaru ni danas, nažalost, nije nimalo jednostavna. Ideja ćiriličnih ploča u Vukovaru, za vas imali mjesta za njih tamo? Nije ni upitno, ni za pomisliti. A kamo li da je to mjesto tamo? Ćirilice tam nije bilo prije rata, sad na jednom treba ćirilicu gurati. Nije problem u tom pismu, problem je način toga guranja, način toga što zločinci tamo i dalje šetaju, ne samo po Vukovaru, po čitavoj Hrvatskoj, što i dalje postoje mjesta u Hrvatskoj, primjer tamo Kogline, koliko čujem, koliko čitam, postoje četničko leglo koje čist komotno radi kaj hoće, maltretira i nikom ništa. A nekog se pogodi limunom, napravi se fama. Po vama, dok se ne riješe takve situacije, evo što ste spomenuli za okolicu Gline, pa onda i sam Vukovar, dakle zločinci koji zapravo šeću bez ikakve osude, može li uopće biti mira, može li biti ikakve sloge dok se to ne riješi? Nikad tu neće biti mira dok se to ne riješi. Jer treba prije svega poštivati državu u kojoj živimo. Ako živimo u Njemačkoj, ja moram znati njemački, ja moram poštivati njemački mentalitet, zakone i sve ostalo. A tako to tražim ja, da se u Hrvatskoj isto na taj način da se politika ponaša i da to isto traži za Hrvatsku. To nije ništa ekstremno, niti protuprirodno. Da većinski narod u svojoj državi ima svoje zakone.
Vi ste evo i sam branitelj, čuli smo što ste zapravo prošli, prošli ste puno više od toga. Kako država, društvo 2019. godine gleda na branitelje? Kakav je vaš položaj u društvu? A ne znam, teško je reći. Teško je reći jer čovjek s jedne strane se osjeća toliko ono povrijeđen načinom ono kao da nije bilo nas, ne bi bilo rata. Čujem i takve stvari. Pa smo mi paraziti društva. Pa smo mi, ne znam, rušitelji Jugoslavije koja je bila idealno društvo, pod navodnicima, jel? Svega se naslušate. Svega i svačega. I za kraj, kratko, sljedeće godine ovaj dan postaće državni praznik. Kako nas ogledate? Pa smatram da je to trebalo puno prije uvesti. Jer to je dan ne proslave pada Vukovara, nego dan tuge. Dan tuge ne samo Vukovara, nego smatram i čitave Hrvatske i čitavog tog rata. A s druge strane opet i dan ponosa, jer smo mi ipak tamo uspjeli nekako zaustaviti daljnju okupaciju Hrvatske od strane Srbije. Hvala vam lijepa na današnjem gostovanju u ZIP-u. Hvala. A što za naše sugrađane znači Vukovar, pogledajte u nastavku, slijedi Glas Zagrepčana. Danas se obilježava dan sjećanja na Vukovar. Koliko vama to znači? Jako mnogo. Jako žalosno. Od iduće godine se očekuje današnji dan i kao državni praznik. Slažete li se s tim? Podržavam u svakom slučaju. Znači mi jako puno, jer žrtve koje su onda pridonesene, danas mi živimo. Kao sudionik, ja sam Vukovarac, meni to puno znači. I ja sam doživio sve te strahote koje su se tamo događale i završio u logoru. I onda možete misliti kako se mi Vukovarci osjećamo koji smo prošli sve te strahote. Mislim, to je strašno. Moja riječ je živa riječ koji sam to prošao. Ne znam šta reći. Mislim, išao sam 10 puta iz početka, pošto sam sada već stariji i ranjavan, tako da nisam ove godine išao. Tuga u srcu velika na našim izgubljenim životima, posebno naše mladosti. Baš je tužno. Pa meni svakako puno znači jer sam išla u Vukovarsku gimnaziju, jedan prekrasni gradić koji je na takve dvije krasne rijeke, bilo je ugodno i lijepo živjeti jer je on jedan dio Slavonija, jedan dio je Srijem, a žalosno je i mislim da je sve se događalo i sve se i raketiralo i topovski ovi svi meci su bili iz Bačke, iz Vojvodine, da. Sve se vidi, sve se zna. I žalosno što su nam to od Vukovara napravili. Zna se ko su dobitnici, a ko gubitnici. Znači, podržavate to što će iduće godine ovo biti državni praznik? Pa mislim da da, previše žrtva bilo da se to ne bi obilježeno na taj način. Pa to je značajan dan i posjetnik na ono što je bilo, a svatko bi po mojoj prosudbi trebao otići tamo da shvati što se tamo dogodilo. Jer bez odlaska tamo ne može se shvatiti. Ja sam bio baš jučer pa sam se vratio. Eto. Bitno je da ta žrtva bude urezana ljudima Hrvatske. Puno znači. To je dan sjećanja. Mislim da svaki narod ima neki svoj dan sjećanja. Koliko pamtim, Amerikancima je nešto tako i to je nešto što je, vidim, nastalo spontano u narodu kao jedan spontani osjećaj izražavanja ljubavi prema domovini. To je zapravo ja bih rekao da je dan sjećanja dan zahvalnosti, naš dan zahvalnosti kad moramo biti zahvalni za dar slobode. I drago mi je da će biti blagdan. Nakon što je neki dan izgorilo 8 automobila, jučer je kod jednog zagrebačkog trgovačkog centra izgorio još jedan. Osim požara, vatrogasci su morali intervenirati zbog strašne prometne nesreće koja se dogodila na zagrebačkoj obilaznici. Jedna osoba je preminula. Nešto prije 16 sati krenulo se intenzivno dimiti iz jednog parkiranog auta u podzemnoj garaži zagrebačkog trgovačkog centra. Zahvaljujući brzo intervenciji vatrogasaca, požar je ugašen. Klasični požar jednog automobila. Ono što je važno napomenuti da u gradu Zagrebu
godišnje imamo svake godine između 100, 130 požara automobila, tako da je to bio jedan od tih požara automobila. Do našeg dolaska su prisutni zaštitari, počeli gasiti i hladiti požar, tako da se ona instalacija za gašenje požara u garaži nije aktivirala. Taj požar nije povezan s ovim prijašnjim požarima koji su bili podmetnuti? Ne. Mislim, to će reći policija, ali evo, nakon dugogodišnjeg iskustva mogu sigurno reći da je to onaj klasični požar automobila koji se događa manje više svake drugi, treći dan. I danas je bio poprilično buran dan za zagrebačke vatrogasce. I imali smo jedan prilično neobičajnu situaciju da se jedan veliki građevinski kran u Novome Zagrebu prislonio na 110 kilovatni dalekovod i jednostavno je struja izgleda preko njega ušla u zgradu, slomila ogromne betonske ploče, ušla u zgradu i tamo je zapala električnu instalaciju. Ono, dim je doslovno išao iz vodovodnih instalacija, išao od podruma pa do krova. Srećom nitko nije stradao, ali zato je u strašnoj nesreći koja se dogodila na zagrebačkoj obilaznici. Jedna je osoba poginula u prometnoj nesreći kada su se sudarili vojni kamion i osobni automobil. Tako da smo tamo rezali automobil kako bi došli do tijela, kako bi policija i suci mogli obaviti uviđaj. Kako doznajemo od zagrebačkih vatrogasaca, osim osobe koja je poginula, nema drugih stradalih. Sudar se dogodio kod Jankomira u smjeru prema Zaprešiću. U skloništu za nezbrinute životinje grada Zagreba 34 mačke čekaju novi dom. Kako sklonište nije namijenjeno držanju mačaka, trebalo bi ih što prije udomiti. Detalji u prilogu. U skloništu za nezbrinute životinje grada Zagreba trenutno žive 34 mačke. Sve one čekaju novi dom. Među njima je 19 mladih mačaka, od kojih je većina odbačena u leglima. Nažalost, i naši sugrađani su neke mačiće odbacili ubrzo nakon okota. A zahvaljujući djelatnicima skloništa koji su uložili ogromni trud kako bi maleni mačići preživjeli svoje najosjetljivije razdoblje, sada su dobro. To je podrazumijevalo nespavanje noću i hranjenje na špricu. Osim malenih u skloništu se nalazi i 15 odraslih mačaka koje je terenska ekipa skloništa pronašla ozlijeđene na zagrebačkim ulicama, te im pružila adekvatnu pomoć. Mačke iz skloništa sada jedino što čekaju je priliku za novi početak u toplom domu s puno ljubavi. Krema hrvatskog, ali i svjetskog nogometa stigla je na zagrebačku prezentaciju knjige o Luki Modriću. Bili su u jednom zagrebačkom hotelu Lukin veliki prijatelj iz Reala, Marcelo, ali i tenisač Marin Čilić, kao i bivši hrvatski izbornik Slaven Bilić. Svi se slažu u jednom. Luka je imao strašno težak put, ali je napornim radom stigao do vrha i ne misli stati. Luka Modrić, velikan hrvatskog, ali i svjetskog nogometa, samo je dan ranije odveo vatrene na još jedno veliko natjecanje, a onda se na dvije zagrebačke lokacije stavio na raspolaganje obožavateljima i medijima, kako bi predstavio svoju knjigu nazvanu Moja igra. Izdvajati nešto što mi je najdraže, preskočio bi to, zato što sve stvari što sam prolazio cijeli moj život i sve što je napisano u ovoj knjizi mi je posebno drago, emotivno za mene, tako da ne bi izdvajao niti jedan. No autor knjige, poznati sportski novinar Robert Mateoni, bio je malo konkretniji. Sjetio se da je primjerice Modrić prilikom jednog razgovora skoro zaspao kraj njega, a da knjige ne bi ni bilo da Luka nije zabio penal protiv Danaca. Najposebniji trenutak mi je kada je promašio 11 terac protiv Danske i način kako je on opisao svoju kalvariju dok nije dao drugi 11 terac i dok Hrvatska nije prošla tu utakmicu, jer on smatra, i ja se potpuno slažem s njim, i to je bila jedna ključna emocija, da je on taj drugi 11 terac nije dao, da ničega ovog ne bi bilo, ni zlatnih lopta, ni srebra, ni ničega. A to je samo potvrda onoga da je tanka granica koja dijeli heroja od tragičara. Srećom za hrvatski nogomet i Luku, kapetan hrvatske nacionalne vrste bio je heroj u Rusiji, a odvoje Hrvatsku i na Euro. Zaslužili smo da se malo opustimo i da to proslavimo, tako da eto, sretni smo što smo na još jednom velikom natjecanju. Na kojem nas je već vodio bivši izbornik Slaven Bilić, sada trener u Engleskoj, a inače veliki štovatelj lika i djela Luke Modrića.
O Luki se sve zna, Luka je jednostavno ono što sam ja pokušao reći, jako je teško. Sve stoji znanje, vještina, talenat, bla bla bla, čarobnjak je, ali jednostavno on je karakterno nevjerojatan čovjek. U isto vrijeme i jak, i hrabar, i snažan, a s druge strane izuzetno ponizan i skroman. On je prvo jedan veliki čovjek, sportaš, profesionalac, imao težak put kroz život, borio se, puno padova, puno uspona, ali uvijek je ostao čvrsto na nogama i ovo što je sad, ova prošla godina mu dala nogometno, to je vrhunac karijere. Ali Lukinim nogama još ima dinamita, pa s pravom od kapetana nacionalne vrste očekujemo da vodi hrvatske trupe na Europskom prvenstvu iduće godine. Kaže se da slika govori više od 1000 riječi. Onda slike, odnosno fotografije vukovarskih branitelja Damira Radnića i Viktorina Jurića govore stotine tisuća riječi. Radi se o fotografijama nastalima za vrijeme srbočetničke okupacije grada heroja, izloženim u galeriji Zvonimir u sklopu zgrade Ministarstva obrane. Izložba je otvorena do 21. ovog mjeseca. Pogledajmo. Prelazimo na vremensku prognozu. U nastavku dana bit će suho i djelomično oblačno. Puhat će slab do umjeren jugozapadni vjetar, a najviša temperatura zraka kretat će se između 14 i 16 Celzijevih stupnjeva, a navečer i tijekom noći bit će svježije. Bioprognoza će i nadalje biti relativno povoljna. Pogledajmo sada i kako će nam vrijeme biti sutra. U Zagrebu će ujutro i prije podne mjestimice biti magla i niskih oblaka, a tijekom dana su moguća sunčana razdoblja. Vjetar slab. Najniža jutarnja temperatura zraka od 2 do 6, a najviša dnevna između 11 i 14 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će tijekom cijeloga dana biti relativno povoljna. I bilo je to sve u ovim vijestima. Večernje pogledajte u 21 sat i 10 minuta, dok uz emisiju Zoom Zagreb možete biti od 21 sat i 30 minuta. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.